večer, poštovani gledatelji. Ja sam Neda Tadić, ovo su Vijesti dan. Komšić na radnoj večeri u Briselu. Dodik poručio, Komšić nije ovlašten govoriti u ime predsjedništva. Narodna skupština Republike Srpske sutra o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Rusija ponovno o ideji da 5 stalnih članica Vijeća sigurnosti UN-a održava sjednice. U proteklih 15 godina Livanski kanton izgubio stanovnika koliko danas ima Tomislavgrad. U Briselu bi uskoro trebala početi prva radna neformalna večera predsjednika Europskog vijeća Charles Michela i šefice Europske komisije Ursule von der Leyen sa čelnicima zemalja Zapadnog Balkana. Radnoj večeri nazoči i predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. Sastanak je organiziran u okviru priprema za samit Europske unije i Zapadnog Balkana u Zagrebu u svibnju. Sastanku će nazočiti i premijer Hrvatske Andrej Plenković, kao i visoki predstavnik Unije za vanjsku politiku Josep Borrell. Dan prije okupljanja, francuski predsjednik Emmanuel Macron izjavio je kako će, ako rezultati izvješća Europske komisije u ožujku o Sjevernoj Makedoniji i Albaniji budu pozitivni, podržati početak pregovora o njihovom pristupanju Europskoj uniji. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je kako je predsjednika Europskog vijeća Charles Michela i ostale sudionike neformalne radne večere u Briselu pismom obavijestio da predsjedatelj predsjedništva Željko Komšić nije ovlašten govoriti u ime predsjedništva. Dodik je kazao kako je napisao da Komšić privatno ide na sastanak u Brisel. Dodik je za srbijansku televiziju Prva rekao da je on u takvim prilikama, dok je bio predsjedatelj, sazivao sjednicu predsjedništva da bi se sa članovima dogovorio o stavovima koje će iznijeti. Komšić sada nije sazvao sjednicu predsjedništva, kazao je Dodik. Kome je i kada stigao poziv za skup u Briselu, pitali smo i delegaciju Europske unije u Bosni i Hercegovini, ali odgovor nismo dobili. Narodna skupština Republike Srpske na sutrašnjoj izvanrednoj sjednici raspravljaće o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Informaciju je pripremila entitetska predsjednica Željka Cvijanović. O sadržaju informacije, mogućim rezultatima rasprave i njihovim stvarnim i pravnim učincima u nastavku će Mirela Savić. Oduzimanjem poljoprivrednog zemljišta Republici Srpskoj oduzima se dio teritorije i zato je odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine antidejtonska i neprovodiva. Navodi to predsjednica Republike Srpske u informaciji upućenoj u entitetski parlament uoči posebne sjednice. Cvijanović napominje da je Ustavom Bosne i Hercegovine jasno definisano da su entiteti vlasnici teritorije u omjeru 49:51. Osporavanjem člana 53 zakona o poljoprivrednom zemljištu Republike Srpske, Ustavni sud Bosne i Hercegovine osporava i ustavne odredbe, a time dovodi u pitanje i svoj kredibilitet, navodi Cvijanović. Njeno mišljenje dijele i predstavnici opozicije u ovom entitetu, ali ne i predstavnici Bošnjaka u Bosni i Hercegovini. Oni napominju da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine jedini autoritet koji može da tumači Ustav Bosne i Hercegovine, te da se o njegovom radu može raspravljati eventualno u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Ipak posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske biće održana. Oni koji su mislili da će Republiku Srpsku na bilo koji način utjutkati ili oduzeti joj neka njena prava tako što će preglasavati stranci i drugi konstitutivni narodi, grdno se varaju, jer će sutra se pokazati jedinstvo u Narodnoj skupštini Republike Srpske, gdje će i pozicija i opozicija sigurno se podržati zaključke koji će ići u smjeru da se u buduće nijedna odluka neće moći donositi na štetu Republike Srpske. I ne znam zašto se stalno nameće ta teza da Republika Srpska ne poštuje odluke Ustavnog suda, jer takve odluke ne poštuje ni država Bosne i Hercegovina, ani Federacija BiH. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je državni organ po svojoj pravnoj prirodi nezavisan, tako da bi se u njegovom radu neka eventualna rasprava mogla jedino voditi u državnom parlamentu. I sljedstveno o tome, sutrašnja sjednica ne može proizvesti pravno relevantne učinke.
Osobno smatram da je ona u funkciji, kao i neke prethodne kojima smo svjedočili, mobilizacije biračkog tijela na narednim lokalnim izborima u korist vladajuće stranke. Jedna od zamjerki na kraju krajeva i Evropske komisije na o aplikaciji Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji jeste nepostojanje nezavisnog sudskog tijela koje bi se javilo kao vrhovna sudska pravosudna instanca u našoj državi. Dakle, tvrdnja da je Ustavni sud autonoman apsolutno ne može da se odbrani ni sa jednog aspekta. Na kraju krajeva, evo, ako pogledamo ovu posljednju odluku spornu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koja je donijeta sa glasovima od trojice stranih sudija i dva Bošnjaka, vi vidite da su većina domaćih sudija iz Bosne i Hercegovine bili protiv te odluke. Nama su tu odluku, dakle, donijeli stranci. Moguće institucionalno rješenje političke krize u Bosni i Hercegovini zvaničnici iz Republike Srpske vide u donošenju zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine u kojem ne bi bilo stranaca. Imaju podršku dijela hrvatskih zvaničnika, ali ne i podršku Bošnjaka. Kao mogućnost najavljeno je i povlačenje sudija srpske nacionalnosti iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. No, iako se to desi, Ustavni sud Bosne i Hercegovine može nesmetano da nastavi raditi i donositi odluke koje su konačne i obavezujuće. Hoće li i u Republici Srpskoj biti ukinut takozvani bijeli hljeb, vidjet će se već na idućoj redovitoj sjednici Narodne skupštine. Tada će zastupnici raspravljati o nacrtu izmjena zakona o radnim odnosima u državnim organima i statusu dužnosnika jedinica lokalne samouprave. Izmjenama bi bilo ukinuto pravo dužnosnika na entitetskoj i lokalnoj razini da nakon prestanka mandata još 6 mjeseci primaju plaću. Deklarativno su svi za. Prema podacima do kojih je došao narodni poslanik Milan Petković, u prošloj godini je za plate samo 36 funkcionera na republičkom nivou, kojima je istekao mandat, utrošeno oko 1 000 000 maraka. Za lokalni nivo nije mogao doći do tačnih podataka, ali je saznao da su opštine u svojim budžetima već isplanirale ova sredstva, koja bi bila isplaćivana nakon lokalnih izbora u oktobru. Petković smatra da bi, ako njegov prijedlog bude izglasan, mogle biti ostvarene značajne uštede, a novac upotrijebljen za korisnije stvari. Nakon isteka mandata, oni će, ukoliko ne nađu zaposlenje, ići na biro za zapošljavanje, kao i svi drugi radnici, to jest neće više moći primati 6 mjeseci platu za svoj nerad. Koliko ovi zakoni budu usvojeni, može se vršiti preraspodjela tog sredstava koji je već obezbijeđen u budžetu i da se taj budžet relocira na neke druge stavke, kao što je, na primjer, opremanje škola, vrtića i slično. U javnoj kuhinji koju vodi, banjaločki humanitarac Miroslav Subašić svaki dan nahrani stotine ljudi. Kaže da su mu od velike pomoći pekare, od kojih hljeb dobija besplatno. Ne može vjerovati da uopšte postoji privilegija zvana bijeli hljeb. Pa po meni je to strašno, da budem iskren, da neko ko završi svoj neki mandat, da nakon toga dobiva još 6 mjeseci, a ljudi nemaju čega da žive, ne mogu da dobiju sutrašnji hljeb, a kamol evo danas, tako da mislim da je strašno u stvari da to dobivaju, a velika stvar je da to neko ukine. I iz vladajućih stranaka i iz opozicije najavljuju da će podržati inicijativu za ukidanje bijelog hljeba. Pogledi na ovaj problem su naravno različiti. Nije sporno uopšte da se ukine bijeli hljeb. Naš je također stav da u narednom periodu moramo da obavimo jedne šire konsultacije i da vidimo sve vezano za zakone koje se tiču prava i obaveza izabranih funkcionera. Ovo je kupovanje političkih poena, mi ćemo to zaista podržati, ali uz niz drugih primjera, a to je da jedan čovjek može primati jedno primanje sa budžeta, ne više njih, kao što su funkcioneri, recimo Ujedinjene Srpske, koji se nalazi u nekoliko funkcija, primaju više 1000 maraka. Postojeći zakoni predviđali su da zvaničnici nakon isteka mandata imaju pravo na platu u trajanju od 6 mjeseci u iznosu koji su imali u vrijeme prestanka funkcije, te da se ovo pravo može produžiti još 6 mjeseci ako funkcioner u tom roku ostvaruje pravo na penziju. Zbog negativnog prirodnog prirasta, Livanjski je kanton u proteklih 15 godina izgubio cijeli jedan grad veličine Tomislavgrada. U tom je kantonu samo u prošloj godini bilo 3 puta više umrlih nego rođenih. Osim negativnog prirodnog prirasta, sve više obitelji koje bolji život traže drugdje. Istodobno, vlast je godinama bez ozbiljne reakcije. U zemlju ili izvan zemlje, dvosmjerni je put masovnog odlaska žitelja Livanjskog kantona.
dok se ukupna brojka onih koji su otišli preko granice još može samo pretpostavljati. Točna brojka onih koji su samo u prošloj godini napustili ovaj svijet zvuči pomalo nevjerojatno, pogotovo u usporedbi s ukupnim brojem ovdje rođenih. U Herceg-Bosanskoj županiji je u prošloj godini rođeno 307 djece, a za isto vrijeme, u isto vrijeme je umrlo 888 osoba. Zabrinjavajući su međutim još neki podaci koji govore o potpunom demografskom slomu na ovim prostorima. Tako su u Bosanskom Grahovu prošle godine rođena tek 4 djeteta, u Kupresu svega njih 10, a u Glamoču 13, dok je u istom razdoblju samo u ove tri općine ukupno umrlo 119 osoba. 307 ljudi rođeno na području cijele županije, a samo u Livnu je umrlo 390 osoba. Vidite, znači 888 je umrlo, od toga koliko je tu karcinoma, koliko je nečega što je već u ovoj županiji zabrinjavajuća činjenica. Mi nijedan sad u toku ove godine nismo proveli program za rano otkrivanje bilo koje karcinoma. Podaci govore da je u proteklih 15 godina zabilježen tako negativan prirast stanovništva da je u ovom kantonu nestao cijeli jedan grad veličine Tomislavgrada. Situacija je još dramatičnija kada se toj razlici između ukupnog broja umrlih i rođenih, a koja iznosi oko 6000, pridodaju i tisuće onih koji su se u međuvremenu iselili s ovih prostora. Svakoj vlasti to bi bio veliki alarm za uzbunu, samo to izgleda da nije i ovoj. U nastavku dnevnika između ostalog gledajte. Oluja Denis izazvala velike probleme u južnim pokrajinama Velike Britanije. Na 14. licitaciji Bijeljinska šećerana ponuđena za 8,5 milijuna maraka. Skandal uoči dodjele francuske filmske nagrade Cezar. Europi je potrebno više strukturirano upravljanje migracijama, rekao je hrvatski premijer Andrej Plenković na vodećem svjetskom forumu o međunarodnoj sigurnosnoj politici u Minhenu. Hrvatska će se, kazao je, zalagati i za to da Europska agencija za granice i obalnu stražu pomogne zemljama jugoistočne Europe u zaštiti njihovih granica i zaustavljanju ilegalnih tokova prije nego što dođu na granice Unije. Najavio je i da će na proljeće biti predstavljen novi pakt o migracijama. Politika proširenja ostaje prioritet i zato će Hrvatska, kako bi ojačala perspektivu Europske unije, kazao je, 7. svibnja biti domaćin samita o Zapadnom Balkanu. Politika proširenja ostaje među ključnim politikama Europske unije u korist zemalja članica Unije, zemalja kandidata kao i potencijalnih kandidata. To je geostrateška investicija u stabilnost, sigurnost, snažnu, prosperitetnu i ujedinjenu Europu. In a stable, secure, strong, prosperous and united Europe. Šef ruske diplomacije Sergej Lavrov pozvao je sa Minhenske sigurnosne konferencije da se, kako je kazao, prestane sa insistiranjem na nepostojećoj ruskoj prijetnji i prijeđe na uspostavu dijaloga o sigurnosti u Europi. Naglasio je da se u europskim poslovima posebice osjeća kriza povjerenja. Podsjetio je i na prijedlog ruskog predsjednika Vladimira Putina na razgovore u formatu 5 država stalnih članica Vijeća sigurnosti UN-a. Napomenuo bih da se tu ne radi o stvaranju još jednog zatvorenog kluba, gdje se o sudbini čovječanstva odlučuje iza scene. Naša ideja je da 5 država koje su prema povelji UN-a preuzele dodatnu odgovornost za podržavanje međunarodnog mira i sigurnosti, iskažu političku volju i osmisle preporuke kako bi se poboljšala atmosfera međunarodnih odnosa i vratilo povjerenje. Najmanje 2 osobe stradale su u Velikoj Britaniji u udaru snažne oluje Denis. Deseci tisuća stanovnika Velsa i Škotske suočili su se sa kaosom koji je oluja prouzročila i zbog koje su otkazane stotine letova. Snažan udar oluje Denisa vjetrovima jačine i do 146 km na sat koji su u Aberdeironu dostizali i orkansku snagu paralizirao je dijelove Velike Britanije. Žrtve nevremena su dvojica mladića, oni su pronađeni u odvojenim potragama u Kentu i u blizini luke Margate. Na snazi je, kako su saopćile britanske vlasti, više od 300 upozorenja na poplave opasne po život za Englesku, Škotsku i Wales.
ugrožene su desetine hiljada stanovnika. Priroda čini ono što želi. Nema mnogo toga što možemo učiniti da je zaustavimo. Rijeka Taf u velškom gradu Pontypool izlila se iz korita, a opasnost prijeti od rijeke Nit na jugu Velsa. Radimo na dopunjavanju sistema odbrane. Poduzimamo preventivne mjere u slučaju dodatnih padavina. U zapadnom Yorkshireu angažirana je i vojska koja pomaže u postavljanju nasipa. Mislim da vlada opšta zabrinutost, pa se stanovnici moraju pripremiti. Ne znamo kolika će količina kiše pasti. Vjerovatno prilično snažna u narednih 24 do 36 sati. U desetinama gradova još se sanira šteta koju je napravila prošlosedmična oluja Kira. U mnogima od njih stanovnici nisu zadovoljni strategijom odbrane od poplava. Razočarana sam jer smo mi kao zajednica uložili mnogo u zaštitu od poplava i nije uspjelo. Željeznički saobraćaj otežano funkcionira, a otkazane su i stotine letova. Gotovo 50.000 putnika je blokirano na aerodromima nakon što je kompanija EasyJet otkazala 234 leta. Očekuje se da će još najmanje 60 aviona biti prizemljeno. Kineske vlasti potvrdile su 2000 novih slučajeva zaraze koronavirusom i 142 smrtna slučaja diljem zemlje. Time je do sada zaraženo 68 tisuća ljudi, dok je broj žrtava povećan na 1665. Izvan Kine registrirano je više od 500 slučajeva u gotovo 30 zemalja. 4 smrtna slučaja zabilježena su u Francuskoj, Hong Kongu, Filipinima i Japanu. Jemenski pobunjenici Husi preuzeli su odgovornost za obaranje saudijskog borbenog aviona Tornado u pokrajini Al-Jaf na sjeveru Jemena. Avion je oboren, kako su objavili, raketama zemlja-zrak. Tvrde i kako je u zračnom napadu snaga vojne koalicije koju predvodi Saudijska Arabija u Al-Jafu ubijeno 30 civila. To su u međuvremenu potvrdile i Ujedinjene nacije. U sukobima jemenskih snaga i šiitskih pobunjenika od 2015. godine poginulo je nekoliko desetaka tisuća ljudi, dok je više od 3 milijuna u izbjeglištvu. Vjernicima koji su jutros krenuli iz Gacka na molitveni hod do manastira Svetog Save na Goliji u Crnoj Gori, zabranjen je ulaz u tu državu na graničnom prilazu Krstac. Zbog Srpskoj pravoslavnoj crkvi spornog zakona o slobodi vjeroispovijesti, nedavno usvojenom u Crnoj Gori, litije i moleban organizirali su i u istočnom Sarajevu. Više detalja ima Teo Zorić. Četiri litije od četiri crkve okupile su se ovdje na Trgu Republike Srbije u općini Istočno Novo Sarajevo. Razlog okupljanja je molitva u znaku podrške Srpskoj pravoslavnoj crkvi i vjernicima u Crnoj Gori. Molitvu predvodi mitropolit Dobrobosanski Hrizostom, a po našim procjenama ovdje je nešto više od 2000 ljudi. Čula se pjesma Ne damo svetinje kao glavna rečenica ovog današnjeg okupljanja. Podsjetimo, zakon koji je donesen u Crnoj Gori i koji je stupio na snagu 8. siječnja ove godine odnosi se na slobodu vjeroispovijesti. Međutim, ono što je sporno mitropoliji Srpske pravoslavne crkve jeste odredba zakona koja se odnosi na imovinu vjerskih zajednica. Ukoliko vjerske zajednice ne budu dokazale svojinu tih objekata, Crna Gora kao država će uzeti te iste objekte u svoje vlasništvo. Bio je to Teo Zorić. Bosna i Hercegovina godišnje uveze više od 150 tisuća tona šećera iz različitih dijelova svijeta. Dok uvozimo, propada najveća prehrambena tvornica u Bosni i Hercegovini, šećerana u Bijeljini. Stečaj u ovom nekadašnjem gigantu traje duže od 4 godine, a nedavno je propala još jedna, 13. licitacija. Zašto propada tvornica, za čiju bi izgradnju danas trebalo više od 700 milijuna maraka? Posljednja 13. licitacija za prodaju bijeljinske fabrike šećera je propala jer nije bilo zainteresovanih za kupovinu nekadašnjeg giganta za ponuđenu cijenu od 9 miliona maraka. Početna cena je bila 9,5 miliona, pa smo oglašavali na 9 miliona i sada je trenutno aktualan oglas i prodaja sa početnom cenom od 8,5 miliona. Zbog ovakvih izjava stečajnog upravnika povjerioci nisu optimistični. Zašto bi kupovali fabriku za 9 ili 8 miliona kada kažu znaju da će cijena biti snižena na 7? Neko pravi nekakvu igru oko prodaje fabrike šećera.
Kome je u interesu da šećerana ne radi? Ja bi to volio da znamo, pa da na tu adresu se obratimo. A zainteresovanih kupaca je bilo. Šećerana je čak jednom uslovno prodata turskoj kompaniji Soldisi Saril 2018. godine. Odluka je doneta da se s njima pregovara i da se dogovori prodaja, međutim, stečajni upravnik nije obavestio uopšte kupca. Imamo slučaj sa ovim Vijetnamcima koji su isto tako bili veoma zainteresovani da se fabrika kupi i tu su izmanipulisali preko nekih odluka ovoga odbora poverilaca koje su donete za tri potencijalna kupca. Bijeljinska šećerana prestala je da radi 1993. godine zbog ratnih dešavanja. Prvi put je otišla u stečaj 2007. a ponovo je revitalizowana 2010. godine, kada je novi investitor Zoran Ćopić iz Agrokopa uložio 20 miliona maraka u pokretanje proizvodnje. Proizvodnja je počela, ali ta sreća trajala je nekoliko mjeseci, jer je Ćopić uhapšen zbog sumnje da je putem šećerane prao nelegalno zarađen novac narkobosa Darka Šarića. Od tada pa do danas šećerana je blokirana, a 400 radnika ostali su socijalni slučajevi. Ova fabrika je zapošljavala ovdje negdje između 300 i 400 stalnih radnika, negdje oko između 400 i 500 sezonskih radnika. Vezala za sebe dobavljače. 10.000 semberasa zarađivalo je zahvaljujući šećerani, a 500 porodica proizvodilo je šećernu repu. Sa tom dijelom repe što mi posijemo šećerani, mi dobijemo, platimo sve poljoprivredne troškove za cijelu godinu. To je bilo jako unosno. Proizvodnja u Bijeljinskoj fabrici šećera u stečaju ponovo bi mogla da bude pokrenuta sa manje od 20 miliona maraka, kaže Zoran Pavlović, vođa sedmočlanog ekspertskog tima koji je izradio predinvesticionu studiju za šećeranu. Matematika je takva da bi nam trebalo oko 15 miliona maraka za pokretanje, pri čemu uračunali smo da će nam trebati 3 do 5 miliona za poljoprivrednike. Prema nekim procjenama, za izgradnju jedne ovakve fabrike danas bilo bi neophodno uložiti preko 700 miliona maraka. Kada bi šećerana ponovo počela da radi u punom kapacitetu, ona bi mogla da zaposli veliki broj mladih ljudi, oko 400 radnika, uz to i da proizvodi više od 50% godišnjih potreba Bosne i Hercegovine za šećerom, što bi u znatnoj mjeri smanjilo uvoz. Nova 14. licitacija zakazana je za ponedjeljak. Ako do prodaje ne dođe, šećerana će početkom marta biti ponuđena za cijenu od 8 miliona maraka. Niko ne zna da li je to zadnja cijena ili će ići još niže. Tvornica keksa i vafla Lasta Čapljina dobila je priliku za novi početak. Nakon zatvaranja i stečaja, tvornica je dobila novog vlasnika. Kupila ju je Violeta iz Gruda, koja namjerava krajem godine ponovno pokrenuti proizvodnju u moderniziranim pogonima Laste. Tvornicu keksa i vafla Lasta Čapljina čeka novi početak. Tim novog vlasnika ubrzano radi kako bi se što prije pokrenula proizvodnja, kako kažu, po europskim standardima. U tijeku je rekonstrukcija i sanacija zapuštenih objekata tvornice. Imamo određene strojeve koje želimo, tako da sada pregovaramo sa dobavljačima da postignemo tehnologiju kakvu želimo, da proizvodimo proizvode koje želimo. Radimo dosta na ovom projektu, vrlo je važan projekt, tako da sve snage su uprte u to da se pokrene Lasta do kraja godine. Novi vlasnici zadržali su ono što vrijedi, ostaje staro ime Lasta kao prepoznatljiv brend, ali će dobiti novi vizualni identitet. Nastavlja se i proizvodnja popularnih slatkiša. Mi ćemo zadržati stare tradicionalne lastine proizvode, ali će oni biti uvelike poboljšani. Samim tim što ćemo biti u mogućnosti ugraditi kvalitetniju i bolju sirovinu u njih, strojevi će biti noviji, tehnologija modernija i mogućnost kontroliranja procesa proizvodnje. Protekle dvije godine za Lastu se vežu štrajkovi, zatvaranje pogona te ponovno pokretanje proizvodnje u stečaju. Građani Čapljine pozdravili su novi uzlet Laste. Bilo bi prelijepo. Trebalo bi da ostanu mladi ljudi tu i da Lasta ponovo proradi i da zamiriše čak na ponovo na Lasti keks. Evo, ja jedino mogu reći da bi mi bilo jako drago ako bi se otvorila nova mjesta, naravno, za naše sugrađane. Ja sam radila u Lasti i dobila onaj penziju. Ona i Lasta je bila 1300 radnika. U gradskoj upravi navode kako je Lasta prodana za 5 milijuna maraka. Polažu velike nade u ovaj projekt, pogotovo jer se radi o 20 milijuna domaćih ulaganja i to u proizvodnju, a ne u uslužne djelatnosti. U samom startu će to biti 30 proizvodnih radnih mjesta, ne pričam o nekakvim dodatnim radnim mjestima koji će biti u administraciji, a jasno da je
plan da se, ovisno je li o obimu posla iz mjeseca u mjesec, zapošljavaju i novi ljudi. Uz prepoznatljive proizvode za domaće kupce, novi vlasnici Violeta iz Gruda namjeravaju razvijati kekse s okusima i aromama traženim na svjetskom tržištu. Novi okusi i mirisi keksa, prema najavama, širit će se Čapljinom do kraja godine. Analizom Zavoda za javno zdravstvo Unsko-sanskog kantona utvrđeno je da voda nije za piće na 7 javnih česmi na području Bihaća. Mještani mjesne zajednice Skočaj, koja nije priključena na gradski vodovod, ovim su najviše pogođeni. Naša ekipa bila je u ovom selu i provjerila kako se mještani snalaze za pitku vodu. Veliko Založje, Golubić, Ružica, Kulen Vakuf, Brekovica i Skočaj su mjesne zajednice u kojima voda sa javnih česmi nije za piće. Na osnovu urađenih parametara ustanovljeno je da uzorci vode za piće uzeti 3. decembra prošle godine nisu zadovoljili uvjete propisane pravilnikom o zdravstvenoj ispravnosti vode za piće zbog izoliranih indikatora svježeg fekalnog zagađenja. Moramo napomenuti da voda na javnim česmama nije klorisana voda, dakle nije obrađena voda i da u većini slučaja sa sobom nosi određeni epidemiološki rizik. U većini naselja ovo i nije veliki problem jer su povezani sa gradskim vodovodom. Međutim, takva situacija nije sa mjesnom zajednicom Skočaj. Trenutno u Skočaju živi 53 mještanina, većinom starije životne dobi. Posljednjih mjeseci najveći problem im predstavlja nepostojanje pitke vode. I dok se pojedini mještani pridržavaju uputa, drugi vodu konzumiraju, najviše iz razloga što je prva prodavnica udaljena 15 km od ovog mjesta. Mi pijemo to normalno, tako da nismo ovo ni vidjeli do jutra, sad kad smo išli u upozorenje na vlastitu odgovornost, tako da nismo se još zbolili, ali ne znam kako će biti dalje. Ne? Ja kupujem vodu. Gdje uzimate vodu? U Bihaću. Taksi. Odeš dolje, kupiš si 4-5 kanistera i dovezeš kući i imaš 3-4 dana i dobro. Ipak ove godine se očekuju radovi na obnovi vodovoda tako da bi voda bila kvalitetna za piće. A kao i u većini sela u Bosni i Hercegovini i u Skočaju je izražen problem odlaska stanovništva. 80-ih godina ovdje je živjelo oko 700 stanovnika. Radio je jedan tekstilni pogon i selo je bilo puno života za razliku od danas. I taj kombitak zapošljavao je dvije smjene, jedno mislim cirka, jedno bilo oko 70 ljudi zaposleni u dvije smjene. Tako da je to isto dosta težilo kao opstanku u tome dijelu. Desi se rat i to se razvrši, raseli se i gotovo. Danas Skočaj predstavlja jednu od destinacija ljubitelja prirode, biciklista i planinara. U danima vikenda kada Bišćani odlaze na planinu, mnogi se mogu vidjeti i na ovim ulicama. Iako ovdje većinom žive mještani u 8. i 9. deceniji života, da u ovom selu život ipak ne umire, primjer je i mala Dora. I nije jedina. U malom i velikom Skočaju ima još nekoliko beba. Pokladni dani Trbižat Čapljina, koje organizira društvo Seljačka sloga, počeli su malim maškarama. Manifestacija će biti nastavljena idućeg vikenda velikim maškarama i zabavnim programom. Završni i središnji događaj, maškare i ispaljivanje Marka Krnjevala, bit će 25. veljače. Europsku filmsku scenu ovih dana potresa skandal pred dodjelu jedne od najprestižnijih filmskih nagrada francuskog Cezara. Veliki broj nominacija za film Romana Polanskog izazvao je brojne reakcije i osude, najviše feminističkih udruga. Odbor za dodjelu nagrade dao je ostavku samo 2 tjedna uoči ceremonije. U žižu filmske javnosti ovih dana ponovo je dospio Roman Polanski. Njegov film Oficir i špijun nominiran je u čak 12 kategorija za nagradu Cezar. Već prilikom prikazivanja filma u kinima reagovala su Udruženja feministkinja i Fondacije za zaštitu žena, obzirom da je dolazak filma u kinodvorane pratila nova, još jedna u nizu optužbi Polanskog za silovanje. Već tada su krenule osude, a kulminiralo je njegovom dominacijom među nominiranima za Cezare. Borimo se da osiguramo stvarne kazne za napadače i da ne dozvolimo nekažnjavanje. To je vrlo jasno kada su u pitanju poznate ličnosti poput Polanskog. On je uspješni reditelj i odmah mu se pronalaze izgovori. Nije on kriv, kriva je žrtva. To je nedopustivo. Moramo se boriti protiv toga.
Polanski je bjegunac iz Sjedinjenih Američkih Država više od 4 decenije nakon što je 1977. godine priznao krivnju za nezakonit seks sa 13-godišnjom djevojčicom. Pobjegao je iz Amerike 78. i slučaj nikad nije završen. Posljednjih godina počele su se javljati i ostale žene koje tvrde da ih je Polanski zlostavljao kada su bile maloljetne 70. i 80. godina prošlog vijeka. Filmska industrija je veoma uticajna i zato svi mi koji smo dio nje moramo paziti što radimo, naročito kada su u pitanju djeca. Drago mi je da su autori posljednjih godina barem počeli razmišljati o jednakosti spolova i već vidimo promjene, tako da to dokazuje da film i filmski radnici mogu puno toga promijeniti. Kako bi se ogradili od podrške Polanskom, koja se godinama spočitava Francuskoj, svi članovi odbora Akademije Cezar podnijeli su ostavke. U saopćenju navode da žele odati počast autorima koji se ističu samo svojim profesionalizmom i radom. Dodjela nagrada Cezar trebala bi se održati 28. februara. Doajen hrvatskog filma Vatroslav Mimica preminuo je u 97. godini u Zagrebu. Filmski reditelj, scenarist i producent ostaće upamćen po brojnim remek djelima, među ostalima Kaja ubiću te, Ponedjeljak ili utorak i Seljačka buna. Od 1950. godine bio je direktor Jadran filma, čiji je jedan od utemeljitelja, a potom i autor filmova. Jedan je od pokretača Zagrebačke škole animiranog filma. Dobitnik je niza domaćih i međunarodnih priznanja, među kojima je i nagrada Vladimir Nazor za životno djelo 1986. godine. Toliko u dnevniku. Na kraju podsjećamo na najvažnije vijesti. Komšić na radnoj večeri u Briselu. Dodik poručio, Komšić nije ovlašten govoriti u ime predsjedništva. Narodna skupština Republike Srpske sutra o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Rusija ponovno o ideji da 5 stalnih članica Vijeća sigurnosti UN-a održava sjednice. U proteklih 15 godina Livanski kanton izgubio stanovnika koliko danas ima Tomislavgrad.